Dobar dan u još jednom videu. Ovoga puta ću pokušati ukratko da objasnim kako možete da na simulatoru koji je napravila američka kompanija Alcon vidite kako izgleda vid danju, odnosno noću, sa pojedinim vrstama njihovih intraokularnih srčija. Za početak u Google ili u bilo koji drugi pretraživač ukucate Alcon simulator, Alcon simulator, i idete na prvu opciju, odnosno na opciju u kojoj piše Alcon Vision Educator, i malo ćete da sačekati. Obično treba neko vrijeme da se isti pokrene. Nakon što se pokrene, idete na Launch simulator i zapravo ovdje možete da vidite simulaciju vida, kako izgleda vid sa lijeve strane ekrana kod osobe koja ima kataraktu, ili sa različitim vrstama monofokalnih, odnosno multifokalnih intraokularnih srčica. Ono što ja obično svojim pacijentima dam kao savjet jeste da, ako nemaju dakle kataraktu, ako imaju, već imaju osjećaj vida koji im baš nije najbolji, pomjere ovdje ekran u lijevo i očiste sebi, dakle da imaju osjećaj vida koji će imati ako ugrade obično monofokalno sočivo, dakle kako će da vide što se tiče daljeg vida, a kako će da vide na blizninu. Ako ugrade, dakle, viditi sočivo, kakav je vid za daljinu ekrane računara i blizinu, a kakav je vid kada se ugradi panoptics, dakle kakav će vid biti kada se gleda na daljinu, na nekih metar, metar i pol od našeg oka, to su obično ekrani računara, i na blizinu. Ono što je također jako dobro jeste da u donjem dijelu simulatora imate noćni vid. I sa noćnim vidom možete također da, odnosno sa ovom simulacijom također možete da podesite sebi i da vidite kako ćete vidjeti kada bude bila noć, odnosno ako ugradite multifokale, kako će taj vid da izgleda noću, ako ugradite, dakle, viditi sočivo, ili ako ugradite panoptics. Panoptics često zna da da ovakav osjećaj, dakle, rasipanja svjetla, pa se malo možete na neki način da poigrati da se vidi kakav će vid biti sa malo manjim rasipanjem, sa često ili dosta često dosta velikim rasipanjem svjetla, te kako će da izgleda vid ako budete imali astigmatizam. Ako je on viši, odnosno ako je neke srednje neke vrijednosti, ili ako je dosta izražen, kako će da izgleda vaš vid onda. Simulator će da vam da sve opcije, tako da kažem, prije vaše definitivne odluke za operaciju bilo kog tipa, odnosno sa bilo kojim sočivom, možete se malo da poigrate i sa Alconovim simulatorom. Zahvaljujem vam na vašoj pažnji i naravno ako budete imali pitanja možete ih postaviti ispod ovog videa.